nacrt sam vidio u medijima, nisam ga vidio ovako jer ga ne smijem vidjeti, budući da ministarstvo mora, prometa i infrastrukture provodi upravnu istragu, neovisnu istragu. To isto kao da pitate ministra unutarnjih poslova da li vidi istrage koje rade i provode djelatnici ministarstva unutarnjih poslova. Znači, to su stvari u kojima ministar nije uključen. Tako da najprije je zanimljivo to da sam vidio u medijima, budući da u službenim informacijama koje imam, a nakon što se ovo dogodilo sam tražio uprave za sigurnost plovidbe, ona istraga još nije završena, još se neke bitne radnje rade o samoj istrazi, ispitivanje svjedoka i tako dalje. Tako da u onom trenutku kada budem imao konačno izvješće, potpisano konačno izvješće uprave istrage koje će uvoditi ministarstvo, moći ću nešto više reći i komentirati samo istragu. Ono što je meni bitno kao ministru, tu stalno naglašavam da istraga bude neovisna, da nitko nema utjecaja na ljude koji provode te istragu i moja zadaća je kao ministra da to osiguram i to će tako biti i dalje. Je li ono moguće da je pušteno? Ako se to pokaže točno, je li to za smjenu predsjednika uprave drugih? Kada budem imao konačno izvješće, kada budem imao potpisanu istragu, sigurno ću kao ministar poduzeti odgovarajuće korake koje moram kao ministar poduzeti. Ne mogu u ovom trenutku govoriti budući da konačnog izvješća nema. Ono što smo mi dužni napraviti, dužni smo da se sazna istina, ako postoji bila čija odgovornost za ovu nesreću koja se dogodila, ponavljam, odgovarajuće korake ću poduzeti.